Dobrodošli u još jednu epizodu Kroopsa. Hvala vam što ste mi se pridružili, a prije nego što krenemo na temu, pozvat ću vas naravno da se pretplatite na kanal i uključite onu ikonu zvonca kraj gumba za pretplatu, tako da dobijete obavijest svaki put kad objavim novi video. Naravno, dijelite i lajkajte video, te se uključite u raspravu u komentarima. Jer danas nastavljamo sa temom hrvatskih specijalnih postrojbi i to s onom najelitnijom hrvatske vojske, zapovjedništvom specijalnih snaga. Oni su vrh koplja Hrvatske vojske i jedina specijalna postrojba u Hrvatskoj certificirana po NATO standardima i kriterijima. A pripadnik ove postrojbe bio je i Josip Briški, prvi hrvatski vojnik poginuo u Afganistanu od neprijateljskog djelovanja prošlog ljeta. Oznaku zapovjedništva specijalnih snaga vidite na ekranu. Mač okrenut prema dolje predstavlja spremnost na obranu domovine, dok istovremeno svojim oblikom podsjeća na Kristov križ. Trnje kojim je ovjenčan predstavlja teškoće, odnosno težak put do postajanja pripadnikom zapovjedništva specijalnih snaga i još složeniji izazovi s kojima se onda pripadnici suočavaju kada postanu operativni dio postrojbe. A geslo Viribus Unitis znači zajedničkim snagama. Zapovjedništvo specijalnih snaga nasljednik je ranijih specijalnih postrojbi Hrvatske vojske, prvenstveno prvog hrvatskog gardijskog zdruga koji je za vrijeme Domovinskog rata djelovao zapravo kao svojevrsna specijalna brigada Hrvatske vojske, da bi krajem Domovinskog rata i posebno krajem sukoba na prostoru bivše Jugoslavije bio smanjen i transformiran u bojnu za specijalna djelovanja. 2014. je potom došlo do nove transformacije, te bojna za specijalna djelovanja proširena, apsorbirala je određene druge specijalizirane postrojbe Hrvatske vojske i tako je nastalo zapovjedništvo specijalnih snaga. A posebno važno je bilo ustrojavanje nekoliko grupa specijalnih snaga koje samostalno funkcioniraju na razini bojne pod zapovjedništvom ZSS-a. A time su ostvarene i razvijene i nove sposobnosti. Glavninu ZSS-a čine upravo te grupe specijalnih snaga koje su osposobljene i mogu djelovati na kopnu, na moru, odnosno vodi i iz zraka. A za brojne specijalističke zadaće i dužnosti koje obavljaju su naravno i opremljeni sa cijelim spektrom oružja i sredstava. Raspolažu vlastitim zrakoplovnim krilom, brzim brodovima za specijalne operacije za djelovanje na morskim površinama, te većim brojem MRAP vozila MATV, među ostalim sredstvima. Po pitanju opremljenosti i naoružanosti, prate se svi svjetski trendovi i raspon oružja kojima specijalci raspolažu je zaista impresivan. Od pušaka G36 i Heckler 416, 417, G28, snajperske puške SSG, kratke strojnice UMP i MP7, puškostrojnice M249, M240, Minimi, niz pištolja HS produkta u kalibrima 40, 45 i 9 mm, te naravno jurišne puške VHS-2. Kad govorimo o težem naoružanju, tu su teške strojnice M2 Browning, automatski bacač granata Mark 19, bacač granata RBG-6, RPG-22, minobacač kalibra 60 mm i brojna druga oružja. Obuka je dugotrajna i rigorozna, te je postati pripadnik zapovjedništva specijalnih snaga vrhunac vojničke karijere bilo kojeg hrvatskog vojnika. Nakon rigoroznih liječničkih i psiholoških testiranja, kandidati kreću na 6 mjeseci temeljne obuke za specijalna djelovanja, koja uključuje brutalnu selekciju, obuku u pojedinačnim i grupnim zadaćama, urbane operacije, alpinizam, padobranstvo, pomorske operacije, te preživljavanje u prirodi bez ičega. A sve to na kraju kulminira sa nekoliko tjedana simuliranih borbenih djelovanja bez prestanka sa završnom fazom zarobljeničkog kampa, odnosno simulacije zarobljeništva, gdje se kandidati dovode do samog ruba psihičke izdržljivosti. Po završetku ove obuke, kandidati izgovaraju posebnu molitvu koja označava njihov budući put, a koju možete pronaći u opisu videa, te im dobivaju posebnu komando zelenu beretku, koju ni jedan pripadnik koji ju je zaslužio nikad više ne vraća, čak i ako napusti zapovjedništvo specijalnih snaga. No, to je zapravo samo početak njihove obuke. Slijede godine usavršavanja i uvježbavanja u komando satniji prije nego što će imati priliku da budu odabrani i uđu u borbeni tim jedne od grupa specijalnih snaga. S obzirom na uvježbanost, opremljenost
zadaće i sposobnosti za koje je zapovjedništvo specijalnih snaga osposobljeno, to je postrojba strateške razine, te se kao takva koristi u izvršavanju strateških ciljeva i zadaća u potpori diplomatskih napora Republike Hrvatske. Glavne zadaće su im ove: specijalno izviđanje, zelene i urbane operacije, izravna akcija, protuterorizam, rješavanje talačkih kriza, diverzantske operacije i pomorsko-zračni desant, te vojna pomoć, uvježbavanje, mentoriranje, savjetovanje i razvijanje prijateljskih konvencionalnih snaga. Okosnicu grupa specijalnih snaga čine borbeni timovi koji se sastoje od pripadnika sa različitim specijalnostima, kao što su stručnjaci za eksplozive, radiokomunikacijska sredstva, oružje i brojne druge. I upravo to čini zapovjedništvo specijalnih snaga posebno. Ta vojna pomoć, odnosno uvježbavanje konvencionalnih snaga, što predstavlja množitelj sile, jer svaki borbeni tim zapovjedništva specijalnih snaga u stanju je u vrlo kratkom roku uvježbati prijateljske konvencionalne snage u borbenim operacijama veličine razine bojne za samostalno provođenje napadnih i obrambenih operacija. Ta se sposobnost već godinama razvija i usavršava kroz sudjelovanje u međunarodnim mirovnim operacijama, evo primjerice u Afganistanu, gdje se obučavaju i uvježbavaju lokalne snage da mogu preuzeti dužnosti djelovanja u svojoj zoni odgovornosti i s obzirom na rizike s kojima se pojedina država ili formacija susreće. Ono što želim posebno naglasiti i vrlo je važno, ta sposobnost, dakle brzog, kvalitetnog uvježbavanja prijateljskih konvencionalnih snaga za provođenje samostalnih borbenih i obrambenih operacija, mogla bi se primijeniti i u Hrvatskoj u slučaju krajnje nužde. Primjerice da se u vrlo kratkom vremenu Hrvatska vojska mora naglo raširiti i povećati svoju brojnost. Zapovjedništvo specijalnih snaga jedina je postrojba koja može djelovati samostalno izvan Hrvatske i to samo uz naredbu vrhovnog zapovjednika, te može djelovati na zrakoplovima ili brodovima pod hrvatskom zastavom izvan hrvatskog teritorija, u veleposlanstvima ili primjerice u spašavanju hrvatskih građana koji su se našli u neprijateljskom okruženju, naravno u suradnju sa lokalnim snagama. U razvoju i usavršavanju ZSS-a od velike je važnosti i razmjena iskustava sa specijalnim postrojbama unutar NATO-a i partnerima, jer imaju ekskluzivni pristup u informacije i iskustva te naučene lekcije koje su te postrojbe stekle u vlastitim borbenim operacijama. I upravo povezano s tim bih želio naglasiti što bi bilo od izuzetne važnosti u budućem razvoju i djelovanju zapovjedništva specijalnih snaga. Kako sam rekao, oni već sudjeluju u brojnim međunarodnim operacijama gdje se stiče važno iskustvo, no nikada im nije bilo dopušteno sudjelovanje, odnosno provođenje borbenih operacija. Iz različitih razloga, od diplomatskih do političkih, preko rizika od stradavanja, što je naravno u borbenim operacijama jednostavno neizbježno. Pristup koji je Hrvatska odabrala, dakle da minimalno izlaže riziku svoje specijalce, naravno ne može u potpunosti ukloniti opasnosti, budući da samo po sebi je to rizičan poziv, ali istovremeno se uskraćuje prilika da postrojba razvije i dobije vlastito borbeno iskustvo. Dijeljenje iskustva i naučenih lekcija sa saveznicima i partnerima je naravno od velike važnosti, ali nikada ne može zamijeniti vlastito borbeno iskustvo i ono što sami naučite u provođenju borbenih operacija. To je primjerice nešto što je razumjela Poljska, koju sam već spominjao u jednom prethodnom videu, čije su specijalne postrojbe intenzivno sudjelovale u borbenim operacijama, te su se vrlo brzo i vrlo naglo razvile u jedne od najboljih specijalnih postrojbi na svijetu, što nikako ne bi bilo moguće da im nisu bile dopuštene borbene operacije. Zato bi bilo od izuzetne važnosti za daljnje jačanje i razvoj ZSS-a da im se u budućnosti odobri provođenje borbenih operacija, naravno u skladu sa potrebama i okolnostima pojedine misije ili operacije unutar kojih bi se takva situacija mogla razviti. Ali u svakom slučaju bi bilo riječ o neprocjenjivom iskustvu i nužnom idućem koraku u daljem razvoju zapovjedništva specijalnih snaga. Evo, nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo, da ste nešto možda novo i naučili, iako je riječ naravno o specijalnoj postrojbi u vezi koje je gotovo sve klasificirano, pa se ne može govoriti o svemu o čemu bi možda željeli govoriti.
Nadam se da ćemo se vidjeti ubrzo i u idućoj epizodi Kroopsa, a vi svakako u komentarima recite što mislite o ZSS-u i dakako pretplatite se na kanal ako već niste.